Poštovani gledatelji, dobar dan u još jednoj emisiji Nedjeljom u 2. S nama je danas čovjek koji je ušao, ajde da budem precizan, da ispoštujem ono što je reklo Državno izborno povjerenstvo, dakle još nemamo predsjedničkih kandidata, nego koji je ušao u utrku za predsjednika Republike, Zoran Milanović. Gospodine Milanoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama po koji šesti, sedmi put. Ne znam, ustanovit ćemo onako, ne mislim, baš smo pričali ovdje. Šesti sigurno, možda i sedmi. Bilo je dosta gostovanja. Na početku emisije moja sućut zbog smrti oca. Hvala. Rekli ste uvodno da ne biste pretjerano htjeli pričati o ocu. Ja sam rekao da ću vam postaviti jedno pitanje, toga ću se držati i vidjeti kako ćete odgovoriti. Kakva je uloga tate bila u vašem životu? Je li imao važnu ulogu? Ajde, da tako imao je lijepu ulogu. To je sve što mogu reći. Mm-hmm. Lijepu. A odluka sam donosio sam. A on na te odluke nije gledao s pretjeranim simpatijama, a na kraju mu je vjerojatno bilo drago. Naročito kad se uspijevalo. Kad mm-hmm. se gubi, gubi se, ali nije me poticao nikad u tome. I sam se maknuo, pa da time zaključimo, ako mm-hmm. se slažete. I iz bilo kakve politike, vrlo rano u stvari, još 83. godine, on je potpuno izišao iz svih partijskih struktura, Saveza komunista, dakle, tako da smo mi u stvari raspad one države debelo dočekali u hladovini s te strane. Se o politici uvijek puno pričalo u kući. Da, znam, u jednom od prijašnjih razgovora, mislim da sam isto spomenuo oca, pa ste rekli da često u vašem domu ne gledaju s odobravanjem na vaš politički angažman, zato vas to sad i pitam, odnosno da ih smeta sve što se veže uz to. Njih je strašno opterećivalo. Da. Ali vjerojatno su bili malo i ponosni kad je bilo lijepo. Tak je to, ljudski. Spomenuli ste, kažete, ovdje potkraj 80-ih hladovina, sad više nije hladovina. Odlučili ste se ponovno kandidirati za predsjednika Republike. Ajde, jedno najnormalnije pitanje na početku emisije, zašto? Želja, strast i nakon 3 godine odluka da se angažiram je da dam ono što imam, a to je iskustvo, znanje, ali prije svega nekakva dobra vjera i dobra namjera svoje zemlje. Varam li se? Prije 3 godine sam mislio da neću. Mm-hmm. Da, to sam mislio pitali. Sam da neću, nisam rekao neću, mislio sam da neću. Varam li se ili ste bili neodlučni do 2-3 mjeseca unazad? Pa smatram da je stanje u zemlji takvo da idu sva jaja i sva perad u jednu košaru, to nije dobro. Nije dobro i kad je dobro, a sad nije dobro. Pa onda još gore. Gledao sam hoće li netko drugi, podržao bi možda takvu osobu i onda sam odlučio. A što biste mogli napraviti kao predsjednik Republike, a niste uspjeli napraviti kao premijer? S puno više odmaka ovog puta i sa puno manjom odgovornošću. Mm-hmm. To je manja odgovornost. A zato vas pitam, to je nekako logična konsekvenca. Govoriti bez dlake na jeziku o stvarima za koje smatram da su jako loše za Hrvatsku, ali prije svega za onima za koje smatram da bi bilo dobro za Hrvatsku. Mm-hmm. Suprotstaviti se nasilju, mržnji, takvim stvarima, koje u Hrvatskoj u zadnje vrijeme dobijaju pravo građanstva s propusnicom. Je li to samo u zadnje vrijeme ili je to već trend zadnjih 5-6 godina? U zadnje vrijeme. Ovdje ste spomenuli da ste prije 3 godine mislili drukčije, tad ste govorili da je uloga predsjednika Republike simbolična. Što, dakle, vezano na prethodno pitanje, što iz te simbolične uloge vi možete... Simbolika je strašno važna. Što možete pružiti Hrvatskoj? Simbolika je karakter, ako ga imaš, a i ako ga imaš ne znači da svima odgovara. To je autoritet koji, ako nemaš, možeš se slikat. Nemaš konkretne izvršne ovlasti. Daleko si od novca, jako bitno. Dakle, svaku vezu, svaku sponu, svaki doticaj izravan predsjednika Republike sa novcem treba prerezati. I to je prerezano 2000. godine i tako treba ostati. S te pozicije, ako si moralno nepotkupljiv, ako se ne daš manipulirati, ako imaš svoj stav, možeš napraviti dosta za svoju zemlju. Birat prave prijatelje, birat partnere, određivati, dakle, orijentaciju zemlje. Za mene Hrvatska treba biti dominantno zapadna zemlja, zemlja zapadne kulture, zemlja koja je okrenuta prema zapadu, ali koja se ne stidi, ne bježi od svog balkanskog i mediteranskog elementa. To ne vidim. Odnosno, vidim sve suprotno zadnjih 5 godina i kao premijer sam se nosio s time koliko sam mogao, a imao sam, ne mogu reći važnije poslove, ali imao sam velike izazove.
Što biste danas sebi odgovorili na onu konstataciju od prije 4-5 godina kad ste prekorili tadašnju aspiranticu na mjesto predsjednice Republike, Kolindu Grabar-Kitarović, kad ste se zapitali što bi ženi 46 godina da želi raditi ceremonijalan posao, a ne neki posao u izvršnoj vlasti. Što biste sebi odgovorili, jer vi ste sad taj koji se kandidira za taj ceremonijalni posao? Ali ja sam bio predsjednik vlade i predsjednik najveće političke stranke. Da. Najveće, da se ne uvrijede HDZ-ovci, dragi, ali SDP u tih 9,5 godina agregatno na svim velikim izborima dobio preko 5 milijuna glasova sa svojim partnerima, HDZ nešto manje. Ali ja sam to radio, ja sam bio predsjednik stranke. To je na neki način teže nego biti predsjednik vlade. Predsjednik vlade ima konkretne ovlasti u dosta segmenata. U dosta je ograničen. Prostite, šta je teže biti nego predsjednik vlade? Više iscrpljuje biti predsjednik velike stranke. Da. Jer nemaš instrumenta. Znate kom je to ovdje? Nemaš instrumenta. Mi se isto govorio, Boris Tadić. Boris je pretjerao. Boris je kao predsjednik Republike i dan danas smo u kontaktu i to nekako dobro vrijeme pravih ljudi, recimo, sa obje strane. Barem s njihove strane. Dakle, Boris je nije odolio tom zovu čiju perverziju gledamo danas u Srbiji, gdje je objedinjena funkcija predsjednika Republike i predsjednika najjače stranke. Odnosno, nije izričito isključena Ustavom. Pa se onda polakome, u Hrvatskoj je srećom drugčije, dakle više nije dopušteno da predsjednik Republike bude predsjednik, odnosno član bilo kakve stranke, to je odlično, tako treba ostati. Ali ja nisam, dakle, ja sam rekao da tu još dopunim, dakle, svoju knjižicu grijehova, ne? Ja sam rekao da smatram da bi predsjednika Republike trebalo birati na jedan neizravniji način upravo zato da se potisne ta megalomanija koja se uskomeša u grudima svakog direktno izabranog predsjednika i predsjednice i izazove taj gard, mene su direktno birali. Ako postanete predsjednik Republike, hoćete li se i dalje zauzimati da se predsjednik Republike bira u Saboru? To je moj stav. Ne mogu ja to promijeniti. Da, ne možete promijeniti. Inače, cijela moja politička i javna karijera, ja mislim da je obilježena time da nisam davao nerealne obećanja. Da sam davao vrlo malo obećanja. Jeste li uvijek govorili istinu? Istina je, sad sam pogledao vas pa u stranu. To je najneugodnije pitanje koje nekome možete postaviti. Pitanje je kako je pitanje. Ako je pitanje, ako me pitate nešto iz javne sfere, da. Pogovorio sam istinu. Da. A vi me uhvatite u smicalici ili pa, dobro, imamo sad vremena, ali ja ne izazivam vas, ali ja se vraćam, na ono kad ste svojedobno izjavili da predsjednik ne mora govoriti istinu. Pa sad, što od vas možemo očekivati kao predsjednika ako postanete predsjednik? Rekli ste u principu ne smije lagati, ali ne mora govoriti istinu. Hoćete li govoriti istinu? Ajde me citirajte, ali mislim da sam rekao i znam što sam mislio. Moje riječi su ponekad, ne uvijek, namjerno krivo kontekstualizirane, interpretirane. Ne često, ajde, ponekad. Ajde, da se ja bolje sjećam vaših riječi ili imam napisane. Recite. Marija Bistrica, ne znam je Marija Bistrica bila posebno inspirativna za davanje takvih izjava, ali kažete... Ne, mada je tamošnji rektor meni jako drag čovjek, tadašnji. Ali... Kažete, predsjednik ne mora govoriti istinu, ne smije lagati, ali ne mora govoriti. Može prešutjeti, to je bila ideja. Hoćete li vi prešućivati istinu kao predsjednik? Jer ovdje ste mi rekli sad uvodno da imate veći manevarski prostor nego kao predsjednik tako vlade. Tako je. E sad ocijenite na temelju onoga što sam radio do kraja svoje stranačke političke karijere, ona je završena. I u zadnjih pola godine, od kad opet djelujem javno i komentiram stvari, iznosim stav. I pokazujem neki karakter koji nekome može biti proklet. Ali mislim da ga imam. Imam integritet. Hrvatska ima predsjednicu bez integriteta. Dakle, to sam mislio i opet, ja sam na vjetrometini, ja sam na razboju. Prema tome svaki puta kada se ogriješim o to obećanje, a vi udarite. Jedan od ljudi koji također je ušao u predsjedničku utrku, barem u ovoj fazi kad se još nisu skupili potpise, je Miroslav Škoro, koji kaže da to je javna stvar, da će on tražiti veće ovlasti za predsjednika Republike, jer, kaže, ne želim da predsjednik Republike bude korektiv ovoj lažnoj parlamentarnoj demokraciji. A mislite li vi da je parlamentarna demokracija u Hrvatskoj lažna i mislite li da treba povećati ovlasti predsjednika? Znate da mislim upravo sve suprotno, pa to sam i govorio u razgovoru sad u zadnjih par minuta. Ne. Predsjednika treba higijenski, sanitarno odmaknuti od toga. Dakle, košer kao u židovskoj kuhinji. Mlijeko i meso ne smiju biti ne u istoj hrani, nego ne smiju biti na istom desku. Dakle, ne smiješ biti u situaciji da si u bilo kome ovisan i da netko od tebe očekuje da mu vratiš uslugu. To je ta priča. Dakle, ja ne znam o čemu je mislio uvaženi gospodin, vjerojatno o nekom polupredsjedničkom sustavu koji je najgori. I u Europi ga skoro niko i nema, osim
poludiktatura i Francuske iz jednog drugog razloga povijesnog i njoj to predstavlja određeni teret. Dakle, nema lažne parlamentarne demokracije. To je najveći doseg liberalne zapadne demokracije. Ako hoćeš predsjedničke ovlasti, onda ima smisla govoriti jedino o potpunom predsjedničkom sustavu, gdje si šef izvršne vlasti. E, to je već mramorna gromada na svačijim plećima. Polupredsjednički sustav, kako smo imali i za vrijeme Tuđmana, je u stvari nepošten, jer opet izlažeš nekakvu vladu koja ima parlamentarnu većinu kao najodgovorniju, kao tepih za klofanje, a ti u stvari upravljaš državom. To je mutno. I protiv toga ću se boriti kao građanin ove zemlje. Dakle, to je mutež i to je put u tiraniju. Jel vam pada na pamet kao eventualnom predsjedniku Republike da pokrećete inicijativu za ukidanje pojedinih stranaka, opet se referiram na Miroslava Škoru? Ne. Mislim, samo jedna stranka u Hrvatskoj u zadnjih 30 godina završila na inicijativu državnog odvjetništva pred sudom zbog korupcije i kriminala, zbog krađe, pljačke, lopovluka, ne korupcije, to je otimačina. Kad to radiš s pozicije vlasti, to je otimačina, ali ne znam šta bi se trebalo dogoditi da to danas sutra kao predsjednik ja potičem. To bi moralo biti tako očita prima facie situacija da bi stvar bila jasna sama po sebi. Dakle, na prvi pogled, prima facie. Do sad ni jedna stranka nije ni blizu, ja mislim, došla do toga, ni HDZ. I da zaključimo stvar, barem u ovom dijelu, sa Miroslavom Škorom. Oprostite, samo još jedan detalj. Dakle, međutim, dakle, stranka koja bi u svom političkom radu pozivala na promjenu Ustava u proceduri, nije stranka koja krši Ustav. Dakle, Ustav nije sveto pismo. Ustav je jedan politički, društveni kontrakt, kompakt, dogovor koji vrijedi za određene ljude, za određeni prostor, za određeno vrijeme. I dok je na snazi, treba ga se poštivati. Međutim, stranka koja na to poziva uz primjenu ili poziv na nasilje, to su nekad radili komunisti između dva svjetska rata. Nacisti. Ustaše. Mislite li, kad govorite, zato su ih i proganjali. Ajde, ovo samo mali odlazak u prošlost. Mislite li da se i moglo drukčije između dva svjetska rata, a ne revolucijom mijenjati društveni poredak? Ne znam, ali to je, bilo jedno adolescentsko prema post-adolescenskom razdoblju moderne civilizacije. Vrijeme velikih promjena, vrijeme urbanizacije, kada su se naprosto lomile i raspadale dotadašnje patrijarhalne provincijske veze, kad su se ljudi nalazili u novim okolnostima, u gomili i tražili novi identitet. To je bilo tada. I zato su i nastale takve nevolje i takvi društveni, socijalni i emocionalni potresi. Danas nije tako ipak. Strelica najjače uperena na vaš račun od Miroslava Škore bila je da ste cijeli život na državnim jaslama, da ste malo ušli u privatne vode, da vam nije uspjelo i da se sada ponovno pokušavate, da tako kažem, priključiti tim jaslama. Cijeli život ste radili u državnom sektoru, kaže vaš protukandidat. Dobro. Nekom skupi potpise, pa ćemo onda on ja razgovarati. Sad to uopće neću komentirati. Što? Dobro, inače generalno, što mislite o jedino toj primjedbi? Jedino što je ovoga bio napisao negdje na nekom portalu da sam pripadnik crvene buržoazije. Za to neka pogleda u HDZ. Dakle, ja s tim vezane, a moja obitelj nije pripadala tom krugu i mi nismo bili nikakvi dobitnici nakon Hrvatskog proljeća, nego obični povučeni građani. Malo više od toga. To što inače dakle, to je recimo neistina i to onaj komu je to pisao bi trebao znati, jer će mu biti neugodno kad se utvrde činjenice. Ali ovo drugo, dakle, neću ulaziti uopće u polemiku s gospodinom. Je li gospodin Plenković bio pripadnik te crvene buržoazije? On je. On je. To je to. Mislim, je li to sramota? Ja sam se i družio sa nekim od pripadnika te crvene. Dakle, to su oni povlašteni naprosto. To recimo nisu djeca Stipe Šuvara, sinovi koji nisu imali za picu i pivo, znam ih, dakle, koji su morali ići u vojsku na Kosovo. To je ona nekakav srednji viši sloj koji je u to vrijeme dobio najbolje stanove, koji je naprosto profitirao. To je bilo jedno relativno trulo razdoblje, da se razumijemo. Ali nisam nikad mrzio te ljude, ali to su činjenice. Čovjek kojeg vi relativno cijenite, Nino Raspudić, kaže da je desno biračko tijelo u Hrvatskoj brojnije i da bi se trebalo dogoditi ne znam što da u normalnoj situaciji pobjedi netko poput vas u Hrvatskoj za predsjednika Republike. To je rekao? Da. To je njegova analiza ili mišljenje ovako napisano u nekom... Isti, taj Raspudić kaže da vaša pobjeda najviše odgovara vrhu HDZ-a jer da će on najlakše mobilizirati biračko tijelo. Pa mislim, on je, mi smo dosta različiti ljudi s obzirom na porijeklo, milje u kojem smo odrastali, ako hoćete, i odgoj, ali smo dosta pričali.
Ajde, ajde da vam dosta ovaj... smo pričali, dakle... Simplificiram ako baš ne razumijete. Ne. Dakle, to je ona priča o desnom biračkom klatnu koja je uvijek malo u desno u Hrvatskoj. Sad, koliko jedan kandidat imamo mi i drugčijih situacija, Stjepan Mesić i Ivo Josipović. I tako prvih 20 godina nakon smrti Tuđmana. Da, ali ovaj, Raspudić komentira sadašnju situaciju i kaže da... Aj, pustimo mi Raspudića. Dobro, ajde, to mi je uvod u ovo pitanje. U sve dužno poštovanje. I pustimo mi lijevo-desno. Dakle, ja sam kandidat svoj, uz podršku SDP-a i sve većeg broja stranaka, što nije nebitno jer mi organizacijski to treba. Međutim, ja sam kandidat koji se zalaže za modernu, progresivnu, otvorenu, znatiželjnu, sretnu Hrvatsku. Ako je to nekome ljevica, da ja baštinim tekovine onoga što je ljevica donijela zapadnoj Europi nakon Drugog svjetskog rata. To je školstvo za široke mase, to je zdravstvo, to je uključenost, to je identitetska politika u kojoj se zna pretjerivati. Recimo, to Raspudić ne podnosi. Ja imam drugačije stavove o tome. Međutim, tvrditi da je hrvatsko biračko tijelo u desno, prvo treba definirati što je to desno, pa onda objasniti kako to da je hrvatsko biračko tijelo prvih 10 godina nakon odlaska Tuđmana toleriralo i da pače izdašno nagrađivalo jednog partizana kao što je Stipe Mesić. Jednog vrlo drskog, otvorenog čovjeka bez dlake na jeziku kojeg i dan danas mnogi mrze. Kako to da onda izabralo Josipovića 2010. godine koji je rekao da će u drugom krugu cijela Hrvatska biti crvena. Ja to ne govorim. Da, znate, kako to da je 2015. godine taj isti Josipović od Kolinde Kitarović na hrvatskim biračkim mjestima izgubio za 1200 glasova. To meni baš... Kako to da je to desno biračko tijelo 2011. godine moje koaliciji, dakle lijevo-liberalne koalicije, dalo preko 40% glasova na odazivu od 65% upisanih birača. Lijevo-desno, vratit ćemo se... Debata. Lijevo-desno, vratit ćemo se malo debata. Kasnije. Pitali smo tri novinara iz hrvatskih medija što misle o vašoj kandidaturi. 3 minute 45 sekundi, nakon toga moći ćete prokomentirati ono što ćemo vidjeti u prilogu. Vidjet ću. Nažalost, u ovom trenutku njega legitimiraju tri stvari. To je prva, da je govorio da nikad neće biti predsjednik Republike, da je to funkcija u ovakvom smislu koju treba ukinuti. Prvi problem Milanovića je taj da zapravo nije novo lice. I on nikoga nije iznenadio. Možemo reći da nikoga njegova kandidatura nije ni uzbudila, osim jednog manjeg dijela ljudi u SDP-u koji ga jako vole i cijene. Druga stvar, da je njegov prvi suradnik, bivši šef kabineta dok je on bio premijer, osumnjičen za kazneno djelo. I treća stvar, da je 7, ako se ne varam, točno 7 zastupnika koji su u vrijeme njegovog mandata dospjeli na listu SDP-a, prešlo u HDZ-ovu većinu. Mislim da su to stvari koje trenutačno Zoranu Milanoviću ne omogućavaju vjerodostojnost. Baš je nije, budimo realni, neki lik koji pretjerano privlači ljude. Zapravo, njegova glavna šansa je Kolinda Grabar-Kitarović sa svim svojim eskapadama koje izvodi već godinama, posebno zadnjih mjeseci. S druge strane, on može jako puno motivirati birače desnice. Da, naravno, da glasaju protiv njega. Njemu, oni nikad nisu honorirali njegovo približavanje desnici, a na ljevici je s tim zbog toga jako puno izgubio. Ono što bih istaknula kao dobro, Zoran Milanović je jedan, ajmo to tako reći, snažan i energičan čovjek. On je sam istaknuo kao svoj slogan predsjednik s karakterom. On doista ima taj jedan karakter koji može biti osebujan, može biti ovakav ili onakav, ali on je čovjek baš onako, glupo je reći tvrd, ali čovjek koji ima svoj stav, koji ga zna izreć, nije mlitavac. Evo. Kad bih ja bio on, a nisam, niti ću biti, ja bih računao na one ljude koji su 16. srpnja prošle godine, njih više od pola miliona izišlo ovdje na ulice Zagreba da čekat nogometnu reprezentaciju. Ona jedna zdrava Hrvatska koja se veselila jednom svjetskom uspjehu naših nogometaša, koja je bila vesela, gdje su potpuno različite stotine tisuća ljudi bez jednog incidenta iskazivali jedno domoljubljan pozitivni nacionalizam, patriotizam. Pa u svom slučaju je dobro da ljevica ima svog kandidata i da ima visoko profiliranog kandidata kakav je Zoran Milanović. Jer neko drugi vjerojatno puno manje bi mogao i motivirati birače ljevice, koji mu nažalost nisu sve ni oprostili što im je napravio u svom premijerskom mandatu, a toga je bilo što mu imaju za oprostiti jako puno. Pitanje je koliko on u sljedeća 3 mjeseca može pokazati da se promijenio i da će zastupati neke ljevije stavove od onih, kako on sebe volio nazivati, kalvinistom, liberalom, pa i libertarijancem. Realno, boljeli ga ili ne,
on ipak predstavlja jednu liberalno-demokratsku Hrvatsku. Ne možemo predbacivati nikakvu ksenofobiju, koji ima onaj užasno, užasno ružan sastanak sa braniteljima kad je tračao i Plenkovićovu mamu i svašta izgovorio. Mislim, to mu je jedna od najvećih pomišljenja grešaka u dosadašnjoj političkoj karijeri. Ljevica mu je to lijevo biračko tijelo zamjerilo i da li će on uspjeti vratiti taj dio biračkog tijela, to je upitno, ne? Bitno je kod Zorana Milanovića da objasni jednu drugu stvar, a to je što je i za koga radio od kako je prestao biti premijer do kandidature za predsjednika. Naime, on je otvorio konzultantsku firmu, bavio se političkim konzultingom i vrlo je bitno da znamo za koga je radio, što je radio i je li nekome ostao dužan za taj svoj posao od kojeg je živio. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno u emisiji Nedjeljom u dva, s nama je Zoran Milanović. Ajmo krenuti od kraja. To mi je najlakše. Što je radio Zoran Milanović u protekle 3 godine, za koga je radio, što je radio i je li kome je ostao dužan? Dio novinara smatra da biste to trebali objasniti kao uvod u svoju predsjedničku kandidaturu. Interesantno, to nisu pitali prije 2,5 mjeseca kad sam se kandidirao i kad sam dobio podršku SDP-a. Sad se toga netko sjetio. I naravno da o tome treba govoriti. Inače, prilog je, a korektan je, nije bilo prljavštine u tom prilogu. Ja neke od ovih ljudi poznajem, neke znam cijeli život, neke ne znam, 3 ih je. Ali da se vratimo na ono što ste me pitali, da ne bi ispalo da izbjegavam, jer neću izbjegavati. Dakle, bez obzira što nema nikakve zakonske obaveze, ne može to biti moj izgovor. Dakle, ja ću vam reći sljedeće. Dakle, i to su javni podaci. U zadnje 2,5 godine, otkad sam se bavio privatnim poslom, ja nisam radio za javni sektor u Hrvatskoj, nisam radio za državne firme, ni na koji način, dakle, ni izravno, ni neizravno, jer tu nemam ni pristupa na kraju krajeva. Nisam radio za Bandića i za holding, nisam radio za strane vlade, nemam takve ugovore. Ono malo što imam na razini od 600.000 kuna prometa u mojoj firmi s ograničenom odgovornošću, čiji sam ja i vlasnik i direktor, je u poreznoj upravi. To je porezna tajna, jer to su obaveze koje imam i prema ljudima s kojima sam radio. Prema tome, ono što vam ja smijem u ovom trenutku reći je da nećete nikada naći da sam radio za bilo koga koji je vezan uz javne jasle. Za razliku od masu ljudi koji u Hrvatskoj žive od toga da su povezani sa HDZ-om ili sa Bandićem. Ja nikad. Sve drugo je javno u toj mjeri da u ovom trenutku netko ko mi želi napakostiti može to iskopati iz podataka porezne uprave i pustiti u medije. Čekam da se to dogodi. Ja se toga ne bojim. Dakle, zašto sami to ne kažete? Zato što imam takve ugovorne obaveze. Prije nego što recimo, vi me angažirate, imate firmu u Danskoj ili u Španjolskoj i želite da vam na neki način pomažem u Hrvatskoj ili u Južnoj Africi ili na 3. mjestu i ne želite da se to zna. Ali to piše u ugovoru. Taj ugovor je temelj isplata koje sam primao, koje su komične u odnosu na zarade ljudi koji su cijeli život sisali novac preko HDZ-a i njegovih bratskih organizacija. Ovako, evo, spomenuli ste mene, ja nemam nikakvo poduzeće, ali to je samo figurativno što ste rekli. Dakle, ja vas angažiram, vi mi odradite nekakav posao, uspješno ili neuspješno, a nakon toga vi postanete predsjednik Republike. Ovo je važno, da. Zato vas i pitam, to je dakle, hipotetičko pitanje. Nakon toga vi postanete predsjednik Republike i kako da mi znamo da vi nećete mene favorizirati u pojedinim situacijama? U kojim situacijama? U situacijama. Vraćamo se na početak emisije. Dozvolite samo da kažem. U situacijama gospodarske diplomacije. Javna je tajna da se predsjednici bave i lobiranjem. Dobro. Predsjednik Mesić neke stvari je skrivao, neke stvari... Ja se kao premijer nisam bavio lobiranjem, imao sam 100 puta već... Ali predsjednici se bave. Ok, to je loše. To je loše. Nisam vidio da ste izjavljivali da je loše kad je namještao. Ja to ne znam. On sam tvrdi da je, recimo, predsjednik Mesić, da je namještao poslove Ingri, da je namještao poslove Konstruktoru, Vijaduktu. Dobro. Da. Dobro. To je nešto što treba, ako je istina, ispitati. Ja se time nisam bavio kad sam imao puno. Ja sam pratio i vodio direktore hrvatskih brodogradilišta na ugovaranje i isporuku završenih brodova u Srednju Aziju, u Turkmenistan, u Kazahstan. Ali lobirao nisam. Međutim, vraćamo se na početak. Što predsjednik može? Ne može ništa. Može lobirati. Ne mogu ti vratiti uslugu. Ne može lobirati. Kako može lobirati? A može lobirati, kao što je Mesić lobirao.
Mogu vam i reći i za koje poslove? Recite, je li Mesić radio za te firme prije nego što je postao predsjednik? Pa nije, ali još gore bi bilo da ali radio. Ali to pitajte Mesića. Dakle, dobro, ali bio ja kažem da te predsjednik Republike u biti ne može ništa s te strane. On može u svoju delegaciju, vidite kad predsjednici putuju po svijetu, obično po istoku, volio bi vidjeti jedan posao koji je za značajnije hrvatske tvrtke realiziran iz tih putovanja. Dakle, ide cijela bulumenta. Ja sam kao premijer vodio 5 ljudi sa sobom. Ide predsjednik, ide ih 50. Oni svi plaćaju kartu avionsku i svi plaćaju smještaj. Dakle, predsjednički proračun nema resursa. Da, jer biste mene vodili kao osobu koja vam je plaćala za određene poslove. Ukoliko se sami platite put. A to je već potencijalni sukob interesa. Ali to nije sukob interesa. To nije sukob. Ja vas ne vodim, dakle, sam. To je naprosto na prodaju. Dakle, predsjednik vodi delegaciju u Turkmenistan. Da. Okay. Tamo je sustav vlasti kakav je. On je predsjednički, predsjednik je Bog otac i ima 100 mjesta. To je više nego što je vjerojatno zainteresiranih u svakom slučaju. Da, dobro. Znači dobro. Se 200 mjesta. Dakle, svaki hrvatski poduzetnik može dobiti mjesto u tom avionu ako to sam plati. To je sve. Ali upravo zato je dobro da predsjednik nema ovlasti, jer kada bi ih imao na način na koji ih traži jedan gospodin, ili na način na koji ih je zlorabila Kolinda Kitarović 2015. kada je praktički formirala svoju vladu u sjeni bez znanja onih koji su pregovarali o parlamentarnoj većini, mislim, to je državni udar u svilenim rukavicama. Molim vas, pitate, razumijete, dakle, dajte predsjedniku ovlasti i vidjet ćete onda. Naročito ako mu date ove poluovlasti, polupredsjedničke. Ja shvaćam što vi govorite, ali se ne slažem s vama. Moram priznati da tu postoji potencijalni sukob interesa, ali očigledno se oko toga nećemo složiti. A jeste li radili kakve poslove, rekli ste mi ovdje da nećete govoriti o tome, ja ću vas sve jedno pitati, jeste li radili kakve poslove za Ivana Čermaka? Ne mogu vam govoriti ni za koga, ni za Čermaka, ni za Tedeskija, ni za koga, naprosto zato jer ne mogu govoriti o stvarima koje su ugovorno, dakle, tako definirane. Pitali ste me za Čermaka. Pa taj čovjek imao dosta razloga da me ne voli. Ne, ja sam vas pitao, dakle, ste radili nešto za njega. Spomenuli ste njega, dakle, ja sam čitao te gluposti okolo po medijima. Šta ja mogu bitno raditi za Čermaka? Možda mu mogu pomoći nešto na... Ne mogu ništa. Međutim, to je ogromna firma, ona radi sama po sebi. Međutim, Čermak je u vrijeme dok sam bio premijer imao dva vrlo velika poslovna plana. Imao je plinsku elektranu u Slavonskom Brodu. Propao je. Dakle, ništa nije realizirano. Još je bio optužen da prodaje pokvareno, odnosno gorivo koje nije prilagođeno ovoga uvjetima. Sjećate se toga? To je iz moje vlade došlo. Dakle, taj Čermak ima razloga da me za nešto nagradi. Zašto? A koliko znam, sad je prodao plin. Moje pitanje je samo bilo jeste li radili za njega. Dakle, Čermaka, da. Todorića, građevinsku firmu iz Duisburga, čiji su vlasnici Hrvati, ili iz Hamburga, čiji su vlasnici Hrvati. Da ili ne, ne mogu o tome govoriti, jer me na to obvezuju ugovorne odredbe. Dobro, ono što... Ali ono što je činjenica... Pretpostavljam da možete odgovoriti, dozvolite. Ono što se vidi u podacima iz vaše firme, a to su stavci u troškovima osoblja, gdje je prikazano da je godišnja neto plaća za zaposlenike, a i vi ste jedini zaposlenik. Jedini, tako da, je. Bili 40.010 kuna. Tako je. Kažu da je to mjesečno 3.000, negdje 3.300 kuna. Tako je. Davali ste si minimalac? Da. Zašto? Zato jer sam s druge strane plaćao porez na dobit. Vrlo jednostavno, niste imali firmu. Da. Dakle, ne samo da, ajde, PDV i PDV, ok. To je državni novac, u stvari, ti državi ne plaćaš PDV. Veliki porez biste plaćali da ste si, recimo, prikazali da imate plaću iznad 16.000 kuna. To zašto bi to napravio? To? Pa, ali sustav je postavljen tako da, ja sad, ako si samo zaposlen... Aludiram na ono platežno domoljublje. A znate li koliko sam poreza na dobit platio? Mislim, ja bi ovo pitanje mogao postaviti i našim nogometašima, da se razumijemo, i teniserima, ali evo, tu ste mi sad... Dakle, ni jedna od tih za njih... Je li to savjet? Za njih smiješnih kuna. Je li to savjet svim budućim poduzetnicima da prijavljaju na najmanje? Poštujte zakone. Zakon je takav. Da sam prijavio na 5.000 kuna ili na 7.000 kuna, platio bi malo više nekakvih doprinosa. Mm-hmm. Ali ja sam platio sav porez na dobit, koji je takav kakav je. I ne samo to vjerojatno... Da, manje je nego ovaj veliki porez na plaću. Ukupno gledajući pitanje je manje. Da. Kad gledaš koliko je... Dobit je bilo dosta, upravo zato što imam mali troškove. I plaćanje porez na dobit i plaćanje porez na dividendu. Dakle, ako sam taj novac izvlačio, nešto jesam, a nešto je i dan danas na računu te firme što uopće ne diram. Dakle, to su za prosječnog građanina ozbiljni novci, a za ljude o kojima razgovaramo, to je bakšiš. Ali ja sam od toga živio bolje nego ikada u javnom sektoru u kojem sam proveo svoj prvi dio života,
ne kao stranački čovjek za razliku od cijela ove bulumente i sadašnje predsjednice, tajnice Ive Sanadera, cijelo to društvo je HDZ. Ja nisam bio stranački čovjek. Nije ni Plenković bio godinama. Vraćate i zato, je bilo nešto teže. Dakle, da bi se ja trebao osjećati loše, pa nije mene niko poslao za generalnog konzula u Pečuh sa 28 godina bez završenog fakulteta, kao što su neki išli. Voljom predsjednika Tuđmana. Sad kad ste spomenuli jednu od tih tema... Ja sam se morao jako znoviti. Jednu od tih tema, je li svojedobno Zlatko Canjuga vam učinio uslugu u životu preporučivši vas kod Franje Tuđmana za put poslovni u Brisel? Ne, prvi put čujem za to. Ne? Prvi put čujem za to, ali sam čuo da je netko... Ne, apsolutno ne. Ja sam... Na koji put u Brisel? Kad ste radili u Briselu, mislim da je to bila 90 i vi ćete bolje znati od mene. Znate šta, glupo je malo da nakon toliko godina, dakle, nakon toliko notorluka u mojoj karijeri, nakon stvari koje su objavljene o meni 2007. 2008. pa se onda neko čudi 2016. što sam ja rekao da mi je jedan od djedova bio u Ustaškoj, u vojsci NDH. To je davno napisano. To je činjenica, mislim, ono ja u kontekstu koristim da kažem da... Dobro, ali kontekst u kojem ste to koristili je slab. Ne, nije dozvolit slab. To je kontekst pomirbe unutar jedne obitelji i prelaska preko toga. Ne, mislim na kontekst kada ste izricali ponovno tu tvrdnju, ali to ćemo doći. Doći ćemo. Oprostite, što sam trebao slagat? Ne, ali kad ti gostuju... Da. Hajde, sačuvat ću to pitanje. Hajde, sačuvat ću to pitanje. Za kraj. Vratimo se na ono što je rečeno u prilogu, a kadrovska politika. Sad sam vam preskočio odgovor na ovo zadnje pitanje. Vi ste ga zaboravili u hodu jer sam ja skrenuo na drugu temu. Zlatko Canjuga? Ne. Ja sam zaposlen u Ministarstvu vanjskih poslova ne preko HDZ-a, ne u Sanaderovom kabinetu, nego kao jedan od, po nekim formalnim kriterijima, najboljih ili službi najzanimljivijih studenata prava. Na preporuku svojih profesora Budislava Vukasa, Nine Vajić, Davora Videsa koji je tad bio još asistent, tako sam ja ušao u službu. Kao što je ušao i Joško Klisović i Orsat Miljenić, moji kolege i prijatelji koji nisu nikad bili u HDZ-u. Kako su drugi ulazili, to znate. A onda sam nakon 3 godine u službi, nakon što su se svi rođaci i stranački štitanoše razmilili po svim hrvatskim diplomacijama i došli po raznim vezama, po babi i stričevima, onda me pozvao Janko Vranicani. I pitao me hoću li doći kod njega raditi u Brisel. To je bilo 31. ili 30. siječnja 96. godine. Krajem te godine sam otišao i to je sve. Kadrovski. I za taj posao me kvalificirao svaki dan proveden u službi. Dobro, ovdje smo razjasnili, vi kažete ništa Zlatko Canjuga. Znači, Canjuga me nazvao kad mi je otac umro i to je jedan od 2 kontakta koje sam s njim u životu imao sa Tuđmanom i tom ekipom nikad. Ja sam bio, dakle... Da, priča ide, Piruško Canjuga, Zlatko Canjuga, Franjo Tuđman, Zoran Milanović. Gledajte, pitanje je, ja Piruško Canjugu mislim da nisam u životu vidio. Možda sam se jednom rukovao s njom. Evo, to je u ovom trenutku da, ne bi on to ni koristilo. Zašto? Zato jer je žena optužena. Optužena? Da. Morat ćemo malo više pratiti. A zašto bi ja to pratio? Morate biti informirani. Ali šta imam s tim? To nisu želite ljudi, mislim, meni nije ni drago ni krivo što se to dogodilo, ali da ja pratim da je članica uprave firme koju je vodio jedan čovjek. I samo jedan čovjek. To je dosta važna stvar. Nemojte se sad šegačiti s tim. Ne šegačim se, zaista. Evo, recimo, za to nisam znao. Dobro, ok. Kad je to bilo? Prije koliko dana? Prije 2-3 dana. Da. Ok, sad znam. S obzirom da mi osoba nije bliska i da je u biti i ne poznam, bez obzira što je njezin otac rodom iz istog mjesta. Da. Dobro, završimo tu temu. Ja sam prvenstveno iz Zagreba. Kadrovska politika, neki će reći najvažnija politika. To je ono što se lažno prepisuje Lenjinu i Staljinu. Pa nemam pojma, kažu za Staljina, sad ja ne znam šta je istina, šta je mit. Tako je. Milan Kaopačić, Tomislav Saucha, Siniša Varga, još neki, kao vaš izbor, ljudi koji su danas pretrčali Milanu Bandiću. Ja sam rekao da vrate mandat. Nakon što sam gledao dugo što se događa, ali to ljudi koji ste naveli, plus Ronko, plus Ana Devčić, to su sve ljudi koji su u SDP-u duže od mene. Dakle, prije su bili u stranci nego što sam ja ušao u stranku i već su imali neke funkcije u stranci kad sam ja bio običan član. I neki od njih su bili neizbježni. Milan Kaopačić, s kojim sam ja dobro surađivao, je bila potpredsjednica stranke kad sam ja ušao u stranku. Jel se razočarala Milanka? Žao mi je zbog toga, ne mogu shvatiti, mislim. Naprosto ne odobravam to i kažem vrati mandat. I nema mi govori da si dobio 20.000 prevremenskih glasa, ja sam dobio 60. Dobio sam više od Karamarka i od Plenkovića. Ali to ipak nije moje. To su vaše greške. Pogotovo Tomislav Saucha, pretpostavljam da vas je to najviše zaboljelo. To mi je teško palo.
teško mi je palo. Gledajte, on je optužen za nešto što je sad novinarka rekla, dakle to je postupak o kojem će biti moja riječ protiv tvoje riječi i nekako grafološko vještačenje, da je grafologija nekakva znanost, studirala bi se na FER-u ili na nekom drugom fakultetu. Dakle, to nikad neće biti razrešeno. Što se dogodilo, meni je uopće nepomljivo da bi on to napravio. Dobro, čak ali ovo drugo, da. Ovo što je glasao za HDZ, mislim, rekao sam mu da to ne odobravam i čuli smo se jednom, vidjeli jednom. Rekao sam ovo što govorim javno. Dakle, stari, žao mi je, ono, vrati mandat. A hoćete li se... Mislim, on sad ovo vjerojatno gleda, ali ja ne mogu drugčije. Dakle, jedini problem koji imam je Siniša Varga. Odličan ministar. Međutim, on je to postao zahvaljujući mojoj kadrovskoj politici. Jer kad vodite veliku stranku... Dobro, ali Sauha je postao predstavnik ureda zahvaljujući vašem. Predstavnik ureda, ne samo to, on je bio moj predstavnik ureda i u stranci. Da, nego što sam, on je bio istaknuti mladi SDP. Evo, dakle, nije on doveden kao neki gojenac od 24 godine, kakve sad viđamo oko premijera. Dakle, ljudi koji nemaju veze s politikom, s administracijom, nišćim. Sauha je bio predsjednik Socijaldemokratske studentske unije. Dobro, ali dakle, isto je vaš izbor, to želim reći. Tako je, ali izbor iz kruga ljudi koji su se prema kriterijima stranke kvalificirali da rade neke poslove. I onda ne ministar sa 31 godinom, vidjeli smo i takvih masu, nego moj predstojnik ureda, što je posao niže razine i bez utjecaja na političke odluke. Pitajte koga god hoćete na koje to političke odluke. I procedure utjecao Tomislav Saucha. Ali da mi je bio blizak suradnik u svakodnevno... Je. Da mi je bio drag na određeni način. Je. Da ovo ne mogu opravdati, ne mogu. Ali to je vjerojatno jedino... I drago mi je da je to jedino... Dakle, ako to je moj najveći grijeh. Nakon 4 godine... Nije, ima ih još. Nijedne afere, nijednog kaznenog postupka za ljude za koje ja odgovaram. Ima još vaših grijehova, ali dajte završite sa Vargom. Varga je moj izbor, bio odličan ministar, prije toga bio odličan šef tog fonda za zdravstveno osiguranje, koji je izašao iz riznice u vrijeme mog i njegovog mandata, također po meni važna stvar, čemu se protivilo Ministarstvo financija iz potpuno očekivanih i normalnih razloga, ali to smo presjekli, dakle da se taj novac bolje i čišće prati. Čovjek koji je situiran, koji ima imovine, koji ima godina, koji se ozbiljno razbolio prije nekoliko godina, ali toga ne opravdava u ovom slučaju. Napraviti ovakvu stvar, dakle, isto sam rekao, vrati mandat. I to sam rekao još da bi me pogodilo u dva druga slučaja. A to su Miljenić i Klisović, koji to naravno nisu i neće napraviti, koji su ljudi koji su, ali ne preko plota, nego nakon 4 godine odrađene, ušli na listu i ušli u Sabor. Ne kao Plenković 2010. Iskaznica i ulazno mjesto u Saboru i parlament. Nego rad, dokazivanje i onda ulazak u parlament. Ovdje spominjati više puta Plenkovića spominjati. On htio ući u SDP? Plenković nema veze s HDZ-om. Mislim, ja ga znam godinama i znam što je govorio o Tuđmanu i kakav je njegov... Družilo se to naše društvo. On nešto manje prema tome. Je li imao aspiracija za SDP? Pa to pitajte njega. Ne, on će mi reći da nije. To pitajte njega. Ali ga Josipović 2010. kad se on vratio, pa tad smo Andrej i ja dosta razgovarali o tome i nisam jedini koji je razgovarao, tako bolje mu je da šutim. Hoćete čuli što sam rekao? Bolje mu je da šutim. Čuo sam ja sve. Hoćete li se na ovome mjestu ispričati dijelu birača koji vam je jako zamjerio sastanak sa vođama šatoraške pobune? Odnosno, ne sastanak, nego neke stvari koje ste tamo izrekli. Mm-hmm. Možemo ih ovdje spomenuti. Spomenite ih sve. Ako ali može, ne, pustite ih na radiju. Ne, neću. To je već javna stvar i više manje se zna sve o tome. I puno bi nam uzelo, a to nije potrebno. Nije javna stvar. Recite. Nije javna stvar. Da. Kao što je Lex Perković. Kako nije javna stvar? Bila je po javnosti producirana, bilo je i fonogramskih snimki, bilo je i transkripata. Ko je htio znati, znao. Gledajte, prvo, dakle, ono što sam mogao reći da je to fake. Dakle, ili to se... Da. Nisam rekao. Dakle, da, primio sam ih. Gdje sam ih primio i u kojem statusu sam ih primio? Ja više nisam bio premijer. Ja već godinu dana skoro nisam bio premijer. Ja sam išao u još jedan izborni ciklus. I ljudi mole sastanak preko posrednika, mog člana predsjedništva. Ja prije toga dan ranije se nađem sa Đurom Dečakom. Dva dana. Očito ih je to bilo kopkalo. Dakle, bude jedan vrlo pomirljiv, lijep sastanak. Podrška. To nije beznačajno u politici. I onda dolazi ekipa. I ja ih primim gdje? U krilu Sotone za njih, u SDP-u. Oni su došli na Iblerov trg u sjedište SDP-a. Nikada u 30 godina im to ne bi palo na pamet. I tu pričamo. I neki mufljus to snima. Pa nek snima. Što sam rekao? Da je čaršijska politika beogradska šaka jada. Ja ću vas citirati. Ajde, citirajte. Ja ću vas citirati. Krenut ću od onoga što vam najveći broj ljudi ne može zaboraviti.
a to je da ste spominjali Plenkovićevu majku i da ste je htjeli denuncirati time da ste rekli da niko u vašoj obitelji nije bio vojni lekar kao Plenkovićeva mama. E sad. Da, tako je. To ne bi nikad rekao za nekoga ko je dosljedan i vjerodostojan u svojoj političkoj karijeri, koji je bio desničar i HDZ-ovac od početka, a ne pretrčao karijerno oportuno 2011. godine. Dakle, to je, kao što sami shvaćate, dakle, metaforički vrlo zvučno. Dakle, ako si vojni lekar, kao dosta mojih prijatelja čiji su očevi to bili ili oficiri... Pa to se ne govori tim ljudima. A ne, u kom se to govori? Pa to se ne govori tim ljudima. Pa tim, ja ti tim ljudima, oprostite, tim ljudima da, je to agenda. Da. Svjetonazorski i politički. Važno im je da ljudi nisu lekari i važno im je da nisu vojni, dakle da nisu imali nikakve... Dozvolite mi samo da završim. I da nema nikakve veze s JNA. To se takvim ljudima ne govori. Znate gdje je Klem školovan? Ma to me uopće ne zanima. Ne, pa to je vrlo bitno. Ne zanima me u kontekstu kad spominjete neću majku. Ali Klem je bio milicijski pitomac u Jugoslaviji. Dakle, bio... Što to Klemu niste rekli onda tada? Klem je to što je od početka. Međutim, Plenković je... Ali Plenkovićeva mama... Ništa pa nema to veze s mamom. Mama je dobar doktor i časna žena i to je potpuno nebitno. Dakle, radi se o njemu, pobogu. Dakle, pa ja mislim... Ono, znači li to da ćete u nekom budućem razgovoru, život... vi znate dosta toga o meni, spominjati mog oca kao dokaz neke svoje teze? Ne, zato što se vi ponašate na isti način već 20 godina i o tome se radi. A ovo su fejkeri i ljudi koji se stalno okreću prema vjetru. To su šete bandijere. O tome se radi. Pa nije sramota bilo biti pa naši... Za par dana će biti otvaranje trga Petra Stipetića u Ogulinu. I bio je jugoslavenski general. Ne kaplar, ne major. Bio je general 1991. godine. To je prekrasan, častan čovjek s kojim sam imao priliku dobro, se sretati. Dakle, dalje neću uvjeravati. Vi mislite da se zbog toga ne treba ispričati. Gledajte, ne samo da se ne treba ispričati, nego je to jako bitno za kontekst. Dakle, da ljudi shvate kako ih se vuče za nos. I to meni, dakle ali meni oni to nisu shvatili meni nego su upotrijebili to što ste rekli. Žao mi je, ali dakle meni su ljudi, dakle ako će mene netko nakon svih ovih godina nabacivati na nos da sam, ne znam, šovinist, da sam desničar, onda mi nema spasa. Ali ja i dalje, dakle smatram da su to bitni elementi u političkoj debaci da se pokaže koliko je netko vjerodostojan, a koliko je neko fejker. Ajmo ovdje, Plenković je, dakle, vezujući uz te, Plenković je u tim stvarima jako neiskren. Vezujući se uz te izjave, ajmo na Bosnu i Hercegovinu, gdje ste otprilike podržali jednog čovjeka koji je rekao za Bosnu i Hercegovinu da je to što se tamo događa jedan veliki big shit. U kontekstu toga bih vas pitao kao budući predsjednik Republike, što sam rekao, citirali ste jednog branitelja koji je rekao da je Bosna i Hercegovina big shit. A što vi mene pitate? Pa vi to bolje znate valjda što ste rekli. Ali gledajte, vi ste se pripremali za ovu emisiju, imate moje citate, to su bitne stvari. To su citati, ovo što kao sam kao kad Pupovca za nešto optužuju, daj mi točno svaki zarez. Dajte mi vremena još da stignemo do Pupovca, imamo i njega još proanalizirati. Što prilično nebitno za predsjedničke izbore, ali ja ću vam to odgovoriti. Kad je predsjednička funkcija lišena na nekakvih velikih ovlasti i sami kažete da su ceremonijalne, onda pričamo o ovakvim stvarima. A Bosna i Hercegovina... Nemaš s kim razgovarati. Bosna i Hercegovina, nemaš s kim razgovarati. Svojedobno ste podržavali kad je bio u SDP-u Željka Komšića. Što danas mislite o Željku Komšiću? Dakle, big shit, malo ovak, profani jezik, ne? Ali bar se nisam nikad išao tuč u saboru, je li tako? Dakle, ono, bio sam, i to će vrijeme pokazati, već pokazuje puno finije od te ekipe. To sam znao biti grub i otresis, to sam dobro, znao. Vi znate Plenkovića, pa Plenković je fingirao. Pa di mi se Plenković tuku? Ja ne da ga štitim. Pa dajte da ja fingiram. Odi potuci se u kavani, to je opasno. On mi ne izgleda kao neki... Izbiće ti oko. Da. Ne s bodyguardima oko sebe. Potuci se u kavani. Da. Ili se nemoj potući uopće, to ti je najbolji savjet. Što je bilo pitanje? Pitanje je bio Željko Komšić. Željko Komšića sam upoznao, ne, nisam ga stigao upoznati nakon što je prvi put izabran 2006. godine, jer je dogovorio kavu s Račanom i sa mnom u palasu na kojoj se nije pojavio. Nije čovjek došao. Ja ga zovem, kao, tu sam na aerodromu. Međutim, mi smo se nakon toga upoznali, družili se, ja sam govorio na njihovim skupovima u Bosni i Hercegovini, u Tuzli, u Sarajevu, na predizbornim skupovima u onoj kampanji 2010. koju su oni dobili. Ja još nisam bio premijer. I cijelo vrijeme sam mu govorio, ok, sad imaš šansu biti predstavnik hrvatskog naroda. Ruku na srce. Dakle, to što Ustav točno ili netočno govori ili ne govori, tebe su, dakle, ti si izabran na mjesto koje je u predsjedništvu rezervirano za etničkog Hrvata. Takvim se predstavljaš. To ti valjda nešto znači. Nisu te izabrali Hrvati, uopće nisu glasali za tebe. Ok, ali ja vjerujem da je to šansa da se promijeni paradigma politike u Bosni i Hercegovini. Ono što me je razočaralo, što njemu do toga uopće nije stalo. Dakle, ja sigurno nisam HDZ-ovac iz Mostara.
ali sam imao jako, jako izražen senzibilitet za te ljude i za huliganske i divljačke napade prema tim ljudima, kad su i Kolinda, koja tad nije bila predsjednica do duše, i Karamarko bili u Zagrebu i u Briselu. Međutim, očekivao sam od Komšića da pokaže ono što se u crnogorskoj etnologiji zove čojstvo. Dakle, jači si, veći si, Hrvati si, ne mogu nikog izabrati ako ih tako preglasate. Pa daj, pokaži da ti je stalo. Ti i ambasadore šalješ sada u inozemstvo iz hrvatske kvote, iz kvote etničkih Hrvata. Pa zašto onda ne šalješ ambasadore koji su Jevreji? To sam ga baš pitao. Pitali ste ga to. Baš sam ga to. Ali to mi je sad palo na pamet. Dakle, pa nema me farbat. Dakle, to nije čojstvo. Dakle, ne tražim junaštvo. Budi, zaštiti druge od sebe. Ti si jači. I drugo, ja ne mislim da je taj izbor Željka Komšića, on je poseban slučaj. Dakle, on 4 godine nije bio u predsjedništvu jer mu je Ustav branio da se kandidira. Da se ponovno kandidira. Međutim, Bošnjaci, da postoji neka bošnjačka zavjera, pa oni bi našli nekog Petra Horvatića koji bi kandidirali, prebacili mu. Opet bi dobio, da. Međutim, ne ide. Dakle, to je samo Komšić. I on kad ode, to će se pamtiti kao jedan čudan slučaj. Dakle, ga opet pozivam. Nemoj to raditi. Najzvonkije mi je, evo sad neću citirati jednog istaknutog političara iz bosansko-hercegovačkog SDP-a koji je bio čak i gost u vašoj emisiji, koji mi je rekao da to smatra nekorektnim. Ali recimo imate emisiju u kojoj Haris Šilažić 2006. godine, prije nego što je Željko prvi put izabran. Kada govorim Željko, smo se mi družili, izlazili zajedno. Gdje mu Haris Šilažić, a to imate na YouTube-u, govori da to nije fair prema Hrvatima. Mislim, Haris Šilažić ovdje nije najomiljenija osoba. Ali postoji nekakav ono basic notion, ono osjećaj pravde. Da ne radiš ono protiv čega se, neću reći protivnik, suparnik ne može zaštititi. 9 minuta do kraja emisije. Ala. A Milorad Pupovac, Kolinda Grabar-Kitarović ostavljena za kraj. Milorad Pupovac, ajde da budemo što ekspeditivniji. Rekli ste jučer da ne biste komentirali izjavu jer je niste dobro pročitali, ne znate što je i kako je. Izvukli smo Ali sam je pročitao jutros. Baš zbog ove emisije sam da, dvije najspornije rečenice. Ajmo na onu prvu, molim režiju samo da mi je pusti da vidimo otprilike o čemu se radi. Malo je dulja, ali ono što je sporno, kaže historijski revizionizam u Hrvatskoj se ogleda u tome da se pokušava rehabilitirati ustaški pokret i ustanoviti ga u novom europskom kontekstu, u novoevropskoj Hrvatskoj. U tome značajnu ulogu imaju pojedini članovi episkopata, lokalne katoličke crkve, klera općenito itd. Samo, nema tako dalje. Znate šta? Da. Nevladine organizacije. Prvo, ne volim reći revizionizam. To me podsjeća na prvu i drugu internacionalu. Dobro, ajde. Dakle, na Marksa, odnosno kasnije Kautskog, Bernsteina. Katolička crkva. Dakle, to je naprosto, to je laganje. To je isto kao korupcija. Korupcija je lopovluk, krađa i otimačina. Dobro. Dakle, ovo sve stoji. Pojedini članovi episkopata, lokalne katoličke. Da, nije generalizirao. Pojedini, dakle, ne svi. Dakle, manjina. Ali glasna i prenošena manjina. Klera općenito krivo. Dakle, slažete se s njim da se pokušava rehabilitirati ustaški pokret? Pojedine, u Hrvatskoj 100%. Pa vi imate, mislim, na kraju krajeva, vi imate predstavnike formalne vlasti koji idu u Blajburg, gdje austrijska desna vlast hapsi i privodi i kasnije sudovi osuđuju na kaznu zatvora ljude koji pohode taj skup. To je ohrabrivanje. Ajmo na drugu rečenicu. To je ohrabrivanje. Ajmo na drugu rečenicu. Druga rečenica otprilike glasi ovako. Ne, točno glasi. Imate točno. Da, imam točno. Evo ga. Kaže, ta vrsta historijskog revizionizma u kojem se u europskom kontekstu želi rehabilitirati ustaštvo, a tužiti sve druge, Jugoslaviju, socporedak, komunistički pokret, druge narode na prostoru bivše Jugoslavije, Srbe i ostale, to je nešto što je matrica po kojoj se to odvija u RH. I to doprinosi tome da Hrvatska postaje faktor nestabilnosti da, na prostoru. To da je rekao u Hrvatskoj, opet ne bi bilo nikom ništa, međutim to sam mu, neću reći da sam mu rekao, jer ispada da govorim o tome o čemu i s kim razgovaram, dakle to je moj stav, to ne možeš govoriti iznad Hrvatske. Jel se treba ograditi od svojih izjava? Ne znam, to je njegova stvar. I to je stvar onih koji ga drže u koaliciji sa sobom, jer on tu nema puno izbora. Dakle, on zaista mora hodati po jajima cijelo vrijeme. Ali to je čovjek koji je ovdje proveo cijeli rat. U vrijeme kada je bit Srbin i govoriti ja sam Srbin u Zagrebu bilo jako riskantno. Preživio je. Prije toga je bio nekakav mirotvorac. Borio se za mladi profesor, što je već bio asistent. Da. Onda je 97. godine, nakon Oluje, nakon svega što se dogodilo. A dijelu naroda koji on predstavlja, jer mislim, najveća većina hrvatskih građana srpske nacionalnosti je glasala za moju stranku i za mene. Ali ovo, ljudi koji predstavlja Milorad Pupovac, imaju simboličku težinu. Ima ih nešto. Dakle, 3%.
3% Srba u Hrvatskoj, a koliko predstavlja Pupovac? Dakle, on je 97. godine bio taj o kojem je ovisilo hoće li biti usvojene one bizarne promjene ustava. Bizarne ustavne promjene. On je prešao preko dosta stvari. Prešao je... Gledajte. Važnija mi je Kolinda Grabar-Kitarović nego Pupovac. Rekli ste što mislite o ovoj izjavi. Predsjednica Republike. Dakle, moj savjet mu je, ako prime savjete, to ako što imaš za reći, reci u Hrvatskoj, danas je naravno sve jedno gdje što kažeš, prenese se istog trena, ali nije sve jedno. Nije sve jedno. Predsjednica Republike, rekli ste da vam je i to jedan od razloga što ste se kandidirali, zato jer ona loše radi svoj posao. Što to loše radi? Ona ne radi svoj posao. Ona je osoba bez integriteta koja nakon 5 godina mandata, na koju je došla zahvaljujući jakoj stranačkoj mašineriji, ne svojoj karijeri. Ona je bila Sanaderova službenica i ništa više od toga. I kao takva je ušla u Sabor i postala ministrica 2007. To nisu karijere. To nisu liderske državničke karijere. To je karijera u NATO savezu? Dakle, u NATO savezu pomoćnik tajnika za javnu diplomaciju. Ne znam. Pa ne znam, pitajte Stoltenberga šta to znači i u kakvom procesu donošenja odluka ta osoba odlučuje, osim što svakog prvog vidi da je sjelo 10 ili 15 tisuća eura na račun. Gledajte, ja imam od svih ljudi koji se trenutno nude, guraju, žele, daleko najviše državničko iskustvo. Daleko najviše. Čak i od gospođe koja taj posao radi 5 godina. Ja sam vodio izvršnu vlast, ja sam bio i nešto govorio i sudjelovao na 40-ak sastanaka Europskog vijeća. Ja sam vodio vladu koja je naslijedila groznu situaciju, kamatnu stopu od 7,5% na 10-godišnje državne obveznice i tako dalje. Vratimo se na Kolindu Grabar. Samo malo. Jako joj zamjerate, spominjete sebe kao premijera, jako joj zamjerate kako se ponašala u vrijeme izbjegličke krize. To ima elemente izdaje. Što? To što u trenutku u kojem kroz Hrvatsku dnevno prolaze deseci tisuća ljudi, u kojem Angela Merkel očekuje da formiram nekakav backup, odnosno hotspot u Slavonskom Brodu i da zadržim 50 tisuća ljudi, a ja moram reći nema problema, ali radim pasom jer predstavljam Hrvatsku, a ne Njemačku. U toj situaciji imam predsjednicu koja tamo šalje u nekom kožnom mantilu Hebranga da Šparta po granici, ide u Budimpeštu, zemlju čiji čovjek i premijer dakle vrijeđa i ono istrasa se po Hrvatskoj kad mu padne na pamet i pokazuje razumijevanje za te ljude koji se ponašaju kao zadnji europski kabal. Vi nemate razumijevanja za Orbana? Nemam nimalo. Ne. Smatram da je to sva sreća, pa je to mala i neznačajna država, ali naprosto te poruke su mi neprihvatljive i to neće biti moje društvo kad budem predsjednik. Moje društvo će biti ako me prihvate u Parizu, a Hollande me je prihvaćao kao premijera male zemlje. Dakle, to je moje društvo. Ostajete li pri izjavi da je to što je napravila Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, tada da je to pakosno? To ste izjavili na televiziji. To je bijedno. Dakle, imaš groznu situaciju. Zemlja se nalazi pred nečim što se ne može naučiti na diplomatskoj akademiji, u Sanaderovom kabinetu, u odjelu koji se bavi plakatima u NATO-u. Dakle, ne možeš. To je naprosto, moraš biti street smart na neki način. Ne, znate zašto vas to pitan? Spomenuli ste da je to pakosno, pa se nastavljam na onaj sastanak sa braniteljima, gdje ste vi rekli da biste isto neke stvari u svojoj karijeri kao premijer radili iz obijesti. Znate na što cijeljam? Ne znam. Što? Zaboravni ste. Jesam pa... Kaže Zoran Milanović, kaže, iz obijesti bi formirao specijalni sud s kojim ću proganjati Srbe koji su počinili zločine, recimo, na Kosovu. A dobro, to je bio, dakle, ta... Ja uvjerujem samo na to da se stvari u politici. Ne bi trebali raditi iz obijesti ili iz pakosti. Dobro, ali to je hiperbola, gospodine Stankoviću. Dakle, i ona je vrlo u kontekstu jasna. Dakle, to je zato što su u Beogradu taj isto režim s kojim ću raditi koliko budem morao raditi. Ali neće mi se ovdje šetati Vučić po Hrvatskoj i neće biti moj gost u ovakvim okolnostima. Neće. Što je preduvjet da Vučić dođe u Hrvatsku? Ne, ma pustite Vučić. Ako budete preduvjet. Pustite Vučić. Pa, vratimo se na ovu obijest. Dakle, to je bila reakcija na obijesno sudovanje u Srbiji po principu univerzalne jurisdikcije. Da. To je bio razlog sastanka s tim braniteljima. Ima li razloga za takav sastanak? Recite mi, gospodine Stanković. Ne, ja vas samo pitam da li biste radili nešto iz obijesti. Ali ja sam ih, pa zato što kažem, dakle, da onda mogu i ja to raditi iz pakosti. Ali jesam li ja to napravio? Niste bili u prilici. Ovo je kondicional. Niste bili u prilici. Mogu sam napraviti 2014. Zato jer niste bili više... Ali mogu sam 2014. premijer. Napraviti. Ajmo za kraj. A evo, imamo 2 minute. Što mislite, ovdje ste mi spomenuli, mislim, i školstvo i zdravstvo niste. Mm-hmm. Ne možete vi kao predsjednik Republike odlučivati ni o školstvu ni o zdravstvu, ali vas mogu pitati za mišljenje što mislite o školskoj reformi. Nakon dugo godina mi sutra počinjemo školsku godinu sa nominalno školskom reformom na stolu. Dobro. Drugi tjedan mandata sam formirao, ili drugi mjesec mandata, a doću do kraja emisije da vam kažem što sam napravio prvi dan.
Ne, da, dajte mi ocenite dakle, ovo. Dakle, grupu ne, za... Ne, znamo šta ste vi, oprostite. A oprostite, imamo minutu do kraja. Da, dajte ocenite je li ovo po vama dobro ili loše, barem načelno, što možete pa, dobro reći. Dobro je, treba uvesti građanski odgoj, ustavnu kulturu u Hrvatskoj. To treba uvesti. Dakle, građanski odgoj da naše djeca uče ne o Istanbulskoj konvenciji. To nije prva stvar. To je jedna od stvari, svakako. O hrvatskom ustavu, o pravama, o dužnostima građanina. To se izbjegava. To treba. Moj prvi cilj je bio, dakle, povjerenstvo za strategiju obrazovanja i znanosti. Napravljeno. Napravljeno. Nakon toga kurikularna reforma. Sve znamo. Boris Jokić, Neven Budak, Vedran Mornar. Sve znamo. To sam ostavio ovim ljudima. Nisam vas namjerno htio pitati sa ovoj, to se pita premijera što može učiniti da spriječi iseljavanje ljudi iz Hrvatske. Mislite li da i predsjednik može na tom planu? Mogu vam reći šta se može napraviti. Recimo, ostavim vam zakon prema kojem se uvode privatni ovršitelji u Hrvatskoj. Prva odluka Hrvatskog sabora. Ne znam je li vlada još bila formirana. Moje većine. Da se to ukida. Zadnja odluka. Zakon o švicarcima i konverzija. Dakle, to je moj legacy. Hvala vam. Onima koji u Hrvatskoj teže žive. Hvala Bolje vam. Nisam znao. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala vam. A poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovih 55 minuta. Sljedeći tjedan, something different, completely, Miroslav Škoro. Is that for fact? Tako je, na ovom mjestu. Hvala lijepa i vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.